I dalje je na terenu naš Goran Latković. Gorane, uspijeva li se Hrvatska ipak othrvati ovoj polarnoj hladnoći? Pa za sada koliko informacije imamo uspjeva, ali ćemo zapravo pravi odgovor na to pitanje dobiti od našeg večerašnjeg gosta, a to je gospodin Mladen Boričević, zamjenik zapovjednika civilne zaštite. Gospodine Boričević, dobra vam večer. Evo recite nam kako je točno stanje na terenu, jesmo li se uspjeli othrvati ovoj hladnoći i gdje je najkritičnije? Kao prvo, dobro večer gledateljima RTL-a i pozdrav svim operativnim snagama civilne zaštite na terenu. Evo, uspijevamo se othrvati, operativni sustav, to je sustav civilne zaštite na terenu, radi punom parom. Danas i večeras najkritičnije na područje Ličko-senjske županije, točnije kod Udbina, gdje imamo dosta naselja do kojih se ne može probiti zbog velike bure, jakog vjetra. Koliko je to otprilike ljudi tamo živi? Tamo otprilike, mi imamo točni popis ljudi, to je 80-ak ljudi u 12 naselja, zaseoka, sa svima imamo kontakt, uspostavljen preko stožera civilne zaštite općine Udbina, kao i preko naših područnog ureda, to je centara 112. U slučaju bilo kakve potrebe, do tih ljudi se može u svakom trenutku probiti. Sutra ujutro kreće probijanje, ako vjetar stane do tih samih naselja i mislim da ćemo to uspjeti odraditi. Što se tiče narednih dana, dolazi još minusa, dolazi još snijega i ledene kiše. Kako gledate, kako će to biti, pogotovo ta ledena kiša, hoće li možda biti i prekida u opskrbi električne energije? Pa mi smo, evo, snijeg je tu gdje je, znači čiste operativne snage sustava civilne zaštite to odrađuju na svim županijama koje su zahvaćene, ali i razmišljamo unaprijed. Znači, već smo podigli razinu državnih snaga, znači državnih internetnih postrojbi i zonskih skladišta, gdje su u pripremi agregati različitih snaga, znači od malih do velikih, u slučaju ledene kiše prekida sustava napajanja električnom energijom. Isto tako imamo i dovoljno grijalica topova, ne samo mi nego i druge operativne snage, tako u slučaju potreba će biti dostavljene vrlo brzo na teren. Dosta se ovih dana govori o potencijalnim poplavama, pogotovo ovdje, mi smo sada uz rijeku u Koranu. Što možemo očekivati kada se ovaj snijeg počne topiti? Ima li zaista te velike opasnosti od tih velikih poplava s obzirom ako će se to brzo krenuti topiti? Prije bih svega još naglasio za prošlo pitanje vaše, ja bih zamolio sve cjelokupno stanovništvo na područja koje je zadesio elementarna nepogoda, to je snijeg, da ukoliko znaju za svoje starije susjede, osobe, malo pobrinu o njima, ukoliko je potrebno u ova sljedeća 2-3 dana, koliko nam još ovaj debeli minus traje, da jave na centar 112, znači na naš broj, onda ćemo mi dalje odraditi sve to s operativnim snagama. Što se tiče poplava, ja vjerujem da ne bi trebalo doći do tako drastične povećanja temperature, s obzirom da su sada niske temperature, zaleđeno je sve i to bi se trebalo polako topiti, ali ako dođe do naglo topljenja snijega, Hrvatske vode, mi smo u suglasju sa Hrvatskim vodama, znači stalno kontroliramo, znamo što će biti i postoje modeli i sustav će se dizati po razinama kako to slijedi po sustavnom planu obrane od poplava. Hvala vam najljepše što ste bili gost RTL-a danas. Evo, čuli smo posljednje informacije, mi smo malo zameteni ovdje snijegom na ugodnih -8 stupnjeva za razliku od jučerašnjih -14 u Delnicama.